nedavno na Županijskoj skupštini. Vijećnici prozivali župana Nikolu Dobrozlevića zbog Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. U fokusu ponovno izgradnja zračne luke u Trebinju, oko koje se već mjesecima lome koplja. Sukob oporbenog Marka Giljača i župana Nikole Dobroslavića obilježio 9. sjednicu Županijske skupštine. Svjedoci smo vašeg iznimnog angažmana oko prekograničnog projekta, gdje ste vi u biti najmanje vjerodostojna osoba da o tome govorite. O ugrozi ekologije, izvorišta Ombla i svega ostaloga. Nijeste pojma imali, da vaš tadašnji kolega Vlahušić sprema, pojma niste imali. Županijski vijećnici dali amen. Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik diže kredit i to od čak 15 milijuna kuna. Koristit će ga za provedbu projekta regionalnog centra kompetentnosti. Nakon prošlotjednog štrajka i sukova, pa na posljedku pronalaska mirnog rješenja, danas su započeli radovi na uređenju pretovarne zone na Pločama. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Burno je bilo na današnjoj 9. sjednici Županijske skupštine. Oporbeni vijećnici prozvali su župana Nikolu Dobroslavića zbog Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje, koji je na dugom štapu. U fokusu rasprave našla se i izgradnja zračne luke u Trebinju. Vijećnička pitanja ponovno su otvorila neke od aktualnih tema na 9. sjednici Županijske skupštine. Mnogi projekti se planiraju, nepotpisani ugovori se i dalje obećavaju, no velik dio ostaje visiti u zraku i otvarati stara pitanja. Jedno od njih ponovno je otvorio HDZ-ov vijećnik Ante Šeparović, kojeg je zanimao tijek projekta Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Mogli smo čuti da je državna komisija poništila odluku odabir izvođača radova. Što to znači za sami projekt i hoće li on biti realiziran u rokovima? Državna komisija je doista vratila na ponovno odlučivanje Agenciji za gospodarenje otpadom i sad je naravno na stručnoj službi koja radi postupak javne nabave, to doista udaljuje za možda mjesec i nešto dana daljnje postupke. Nakon što je prošli tjedan ministru obrazovanja Radovanu Fuksu u Cavtatu predstavljen projekt nove zgrade osnovne škole Cavtat, HSS-ovog Pericu Pušića zanimalo je u kojoj je fazi projekt te kako napreduje. Radi se o uistinu prioritetnom projektu za cijelu našu županiju, ne samo za Konavle. Stoga bih vas zamolio da nas upoznate sa tijekom ovog projekta. Malo je sve skupa potrajalo, međutim danas imamo lokacijsku dozvolu. To je ono što je najvažnije, da bi se nakon što se dobija građevinska dozvola zapravo išlo u financiranje i raspisivanje natječaja za izvođenje radova. Jedno od aktualnih pitanja posljednjih tjedana zasigurno je projekt izgradnje zračne luke u Trebinju, pa je vijećnik Branko Jerković iz redova HSLS-a iskoristio priliku da određenim kolegama iz vijećničkih klupa pripiše zalaganje za ovaj projekt. Vidjeli smo više vaših istupa, javnih stavova i naših, ali vidjeli smo u javnom prostoru i neke koje ovaj projekt zazivaju. Možete li nam reći, je li se na državnoj razini reagiralo protiv ovog projekta? Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova je već interveniralo kod odgovarajućih tijela Bosne i Hercegovine, a sad je uputilo jedan prigovor na dokumente koje su dobili iz Bosne i Hercegovine. Župan je po tom pitanju istaknuo i kako ipak nema ništa protiv tog projekta ukoliko se on prebaci na drugu lokaciju, no dodaje kako je u cijeloj priči puno drugih čimbenika. Ako ga baš žele raditi, ne bismo imali ništa protiv, neka ga izmjeste na drugu lokaciju i moram reći imamo protiv, ali nije vezano za ekološki aspekt, imamo protiv da to radi Republika Srbija na granici na kojoj
je izvršila agresiju na dubrovačko područje i nanijela toliko zla. Povuklo se i pitanje puštanja u promet Pelješkog mosta u zadanom roku, no odluka je, kako dodaje župan, donesena. S otvaranjem se ide po planu, a ostatak obilaznice Stona bi po najavljenom od strane izvođača radova trebalo biti završeno do konca ove godine. A sukob oporbenog Marka Giljača i župana Nikole Dobroslavića obilježio je 9. sjednicu županijske skupštine. Iskre su frcale, a riječi se nisu štedjele. Na relaciji župan Nikola Dobroslavić, vijećnik Marko Giljača i dalje frcaju iskren ovaj put u vijećničkim klupama. Otvorilo se nekoliko vrućih tema, a Giljaču je na svoj dosta oštar istup usmjeren županu potaknuo komentar vijećnika Jerkovića, koji je kroz svoje vijećničko pitanje indirektno optužio Srđevce da se zalažu za izgradnju Trebinjskog aerodroma, dok su u isto vrijeme gorljivo protiv projekta Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Evo, prethodni kolega koji je postavio pitanje o prekograničnoj gradnji aerodroma u Trebinju, dao mi je divan šlagvort za ovo. Ja mu preporučam da sad sluša za razumijevanje, jer ne zna čitati sa razumijevanjem. Župane, moje pitanje u biti koje ću poslije obrazložiti je zašto obmanjujete javnost i zašto pravite cijeli igrokaz kad prema informacijama koje su mi dobili iz ministarstva, na razini ministarstava Hrvatske i Bosne i Hercegovine već je sve dogovoreno. I aerodrom će Hrvatska tu pust da se gradi. Svjedoci smo vašeg iznimnog angažmana oko ovog prekograničnog projekta, gdje ste vi u biti najmanje vjerodostojna osoba da o tome govorite. O ugrozi ekologije, izvorišta Omble i svega ostaloga. Giljača pojašnjava kako postoji dokaz u kojem jasno stoji kako postoji trgovina, odnosno razmjene između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, tako kako je u ovoj priči riječ isključivo o županovom licemjerju. A o kojem je licemjerju riječ? Najbolje govori informacija koja nam je potvrđena iz ministarstva. Znači, razmjena da će Hrvatska u konačnici dopustiti gradnju aerodroma na lokaciji koja nikako ne odgovara Dubrovniku, niti Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a istovremeno će Bosna i Hercegovina dopustiti gradnju odlagališta opasnog otpada na lokaciji Čerkezovac kraj Une, kraj dvora na Uni. U ovoj je trgovini, kako dodaje Giljača, jedino župan ugroza za Dubrovačko-neretvansku županiju. No, župan vrlo jasno ističe kako je on svoje namjere kroz godine pokazao i dokazao. Ja sam već 13 godina ovdje. I ne možete meni reći da obmanjujem nikoga. Valjda bi me ulovili ovih 13 godina da sam nekoga obmanuo. I ne znam za te vaše informacije da će Vlada Republike Hrvatske trgovati na štetu ove županije. Ja vam u to ne vjerujem. A s obzirom da ga je Giljača optužio i za mijenjanje vodozaštitnih zona kako bi se produžila Grabovica, župan je vidno potresen Giljaču podsjetio na neka stara vremena i vladavinu bivšeg gradonačelnika Andra Vlahušića. Finestra, padine Srđa, nijeste pojma imali. Pojma nijeste imali da vaš tadašnji kolega Vlahušić sprema. Pojma niste imali. Hidroelektrana u Ombla. Ja vas nisam čuo. Mi smo zaustavili hidroelektranu. Pa dodaje kako mu jednu stvar ne može pripisati, a to je da petlja i da laže. Međutim, Giljača ne dijeli mišljenje. Evo, sad ste petljali, izvrnuli brojne argumente. Prvo, mi sa Vlahušićem nemamo apsolutno nikakve veze. Tako da ta vam konstrukcija, ona stvarno je daleko od bilo čega. Druga stvar, vodozaštna zona je 2019. promijenjena u ovoj ovdje prostoriji. Gradsko vijeće je promijenilo da bi produžilo rok Grabovice. A zašto je to moralo raditi? Zbog vaše nesposobnosti da riješite problem onoga što je nadležna županija, a to je odlaganje otpada. Rat između Srđevaca i vladajućih za dokazivanje istine i otkrivanje skrivenih poteza svakako na ovome neće stati. Ovo je samo plamen koji će rasplamsati vatru na mnogim poljima i otvorenim pitanjima na području županije. Na današnjoj sjednici županijske skupštine raspravljalo se i o kreditnom zaduženju Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik, koja će zbog regionalnog centra kompetentnosti podići kredit od čak 15 milijuna kuna. Ravnatelj Turističke i ugostiteljske škole Antun Perušina ističe kako je kreditno zaduženje jedini način.
Uz potporu županije, turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik ide u kreditno zaduženje u iznosu od 15 milijuna kuna. Kredit će se koristiti za provedbu projekta regionalnog centra kompetentnosti i to u svrhu izvođenja građevinskih radova i opremanja na projektu. Mislimo da je to u ovom trenutku jedini način kako u biti iskoristiti evropska sredstva koja su na raspolaganju školi. Znate dobro da princip korištenja evropskih sredstava je taj da se sredstva prvo trebaju iskoristiti, odnosno najprije treba odraditi nabavu roba i usluga, platiti je, a onda putem ZNS-a uz potvrdu da ste to platili zatražiti sredstva. Dodaje kako se radi o sredstvima koja će poslužiti likvidnosti škole. Predviđeni rok otplate kredita je 2 godine, dok naknada za obradu zahtjeva iznosi 10.000 kuna. Što se tiče otplate kredita, glavnica će se osigurati iz europskih fondova, dok će se kamate i ostale naknade pokriti iz županijskog proračuna. Kredit znači samo jedno prespajanje ovog vremena od trenutka kad se plati nešto do trenutka dok se sredstva koja su iz evropskih fondova nama na raspolaganju vrate na račun škole. Znači nama su biti sredstva potrebna za taj jedan period od možda 4-5 mjeseci. Inače, projekt regionalnog centra kompetentnosti kapitalni je županijski projekt koji bi u godinama pred nama trebao rezultirati novim dostignućima u turizmu i ugostiteljstvu. Tako je s ciljem uspostave centra kompetentnosti u lipnju 2020. potpisan ugovor kojim je turističkoj školi dodijeljeno 103 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Pa budući da je ukupan iznos koji je škola dobila na raspolaganje iz evropskih fondova 103 milijuna kuna kroz dva fonda. Vrijeme koje je preostalo za iskorištenje tih sredstava je nekih godinu i po dana. Mi se nadamo da nećemo doći baš u situaciju, ali vidite kako je situacija na tržištu vezano za nabavu roba, za nabavu usluga. Jednostavno je dosta zahtjevna, pa kako bi bili sigurni da ćemo to sve uspjeti izrealizirati i odraditi, u dogovoru s županijom i poslovnom bankom ćemo tražiti toliki iznos sredstava. Kao centri izvrsnosti uredila bi se 3 građevinska objekta, postojeća školska zgrada, zgrada na adresi Garište 3 te Vila Čingrija. Pa infrastrukturni radovi u školi su u tijeku, počeli su, izvode se. Što se tiče Garišta, potpisan je ugovor i čeka se početak radova, a što se tiče Vile Čingrije, u postupku je proces javne nabave, očekujemo da će se on završiti, da ćemo i tamo dobiti izvođača i da će se čim je moguće prije krenuti sa infrastrukturnim radovima i na toj trećoj lokaciji. Krajnji rok za realizaciju ovog projekta je studeni 2023. a Perušina tvrdi kako je taj rok i dalje dostižan, te kako će planirane aktivnosti biti gotove na vrijeme. Dubrovački SDP osvrnuo se na prvu godinu novog mandata HDZ-a. Predsjednik te stranke Ivica Didić aktualnu vlast prozvao je za nerealizaciju silnih obećanja, poručivši kako su mu ostale još 3 godine da bi ostvario ostalih 70-ak obećanja. Iz redova gradskog SDP-a oglasili su se kako bi se prisjetili obećanja dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića iz programa za lokalne izbore 2021. godine. Vlast je čast. Kako kažu, do kraja mandata ima svega još 3 godine i 70-ak obećanja. Obzirom da je već prva godina mandata protekla, držimo da je to naša i dužnost kao oporbene stranke, kao stranke koja participira u radu gradskog vijeća, da na neki način natjeramo gradsku vlast da bude još učinkovitija, još brža, još bolja, još efikasnija. U predizbornom programu HDZ-a koji se lani predstavio, Didić spominje 8 cjelina preko kojih ukazuje na data obećanja u predizbornom programu na lokalnim izborima. Gradonačelnik se svojim mandatom koji je upravo dobio temeljem ovih projekata zadužio svim građanima da će ispuniti navedeno, a s obzirom da treba 2 projekta svaki mjesec da bi stigao na vrijeme,
mi na ovaj način izražavamo svoju sumnju. Mi bi voljeli da on uspije u tom naumu, zato što je to u interesu svih naših sugrađana. Međutim, grad je prezadužen, gradski proračun je opterećen značajnim kredita i smanjenjem prihoda. Puno je obećanja čija bi se realizacija trebala dogoditi do kraja mandata Frankovića. No u moru onih, Didić se dotaknuo obećanja o generalnoj izmjeni GUP-a grada. Najlakše je realizirati određene projekte koji se odnose na domove. Znači, već je započeta i u visokoj fazi izgrađenosti je dom za starije osobe Raguza. Držimo da se u relativno primjerenom roku mogu odraditi i dodatni kapaciteti po vrtićima kako bi se riješila, odnosno smanjila lista čekanja. Obećana je i izgradnja mreže javnih garaža, završetak izgradnje doma za beskućnike, izgradnja senzoričkog parka i nastavak prilagodbe dječjih igrališta za osobe s invaliditetom. Definitivno najteži projekat aktualne gradske vlasti je sanacija Grabovice i općenito upravljanje otpadom. To je jedan od najtežih projekata koji očekuju i najsloženijih projekata koji očekuju aktualnu gradsku vlast. Puno je toga što je obećano u predizbornom programu prošle godine. Ostale su još 3 godine mandata, no vremena za realizaciju svih obećanja projekata ipak toliko nema. Možda bude u sljedećem mandatu, Frankovićevom ili ne, znat će se u godinama pred nama. Jutro su započeli radovi na pretovarnoj zoni na Pločama. Krenula je prva faza uređenja koja podrazumijeva uklanjanje građevinskog i ambalažnog otpada te paravana kao i formiranje zelenog pojasa. U drugoj fazi projekta ispod platoa postojećeg parka smjestit će se svi sadržaji koji se trenutno obavljaju na platou. Plato će se urediti kao trg uz otvaranje pristupa fontani i javnim sanitarnim prostorima. Inače, radovi su započeli nakon drame koja se odvijala proteklog tjedna. Naime, nakon što je grad ranije krenuo s uklanjanjem ograde kod pretovarne zone, koncesionari su na jedan dan obustavili opskrbu povijesne jezgre. Iz grada su im zaprijetili raskidom ugovora i novčanim kaznama, a isti dan održan je sastanak koncesionara s gradonačelnikom Matom Frankovićem. Na sastanku je postignut dogovor. Koncesionari će do završetka uređenja pretovarne zone koristiti park kod Dubrovačke gimnazije. Kraj radova na pretovarnoj zoni najavljen je za 10 dana. A zanimljive vijesti u drugom dijelu dnevnika. Ostanite s nama. Iz Dubrovačko-neretvanske županije tvrde kako uskoro bivši direktor turističke zajednice županije Vladimir Bakić neće biti imenovan županovim savjetnikom za turizam. Načelnik općine Dubrovačko primorje Nikola Knežić reagirao na prozivke Vlaha Mozare oko nelegalnosti mjesnih odbora. Odgovornost prebacio na općinsko vijeće. Večeras od 20:30 ne propustite emisiju Zdrav grad, zdravog duha s Martom Vukadin. Završen je natječaj za direktora turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Na natječaj su pristigle 4 prijave. Proteklog tjedna za Dubrovačku televiziju prijave su potvrdili direktor Zavoda za zapošljavanje Julio Strgota i Matea Bošković, a kako neslužbeno doznajemo, prijave su predali Ivana Rodin Miljas te direktorica turističke zajednice Mljet Andreja Anelić. Inače, na čelu županijske turističke zajednice već 27 godina sjedi Vladimir Bakić. Iako je Bakić tvrdio kako će nakon izbora novog direktora otići u mirovinu, šuškalo se kako ga nakon turističke zajednice već spremna čeka nova pozicija. Ona savjetnika za turizam župana Dobroslavića. Iz Dubrovačko-neretvanske županije danas su ovu informaciju demantirali te poručili kako župan do sad nije imao savjetnika za turizam, a tako će ostati i u budućnosti. Što se tiče vašeg pitanja o angažmanu gospodina Bakića kao savjetnika župana Nikole Dobroslavića, ističemo kako župan do sad nije imao savjetnika za turizam te kako će tako ostati u budućnosti. Samim time gospodin Bakić neće biti imenovan savjetnikom za turizam župana Dobroslavića. Mjesni odbor je i dalje aktualna tema Dubrovačkog primorja. Nakon što je nezavisna lista Vlaha Mozare zatražila inspekcijski nadzor općine tvrdeći kako mjesni odbori zadnjih 7 godina nisu legalni, reagirao je općinski načelnik Nikola Knežić. On danas odgovornost za neprovođenje izbora za mjesne odbore prebacuje na općinsko vijeće te poručuje kako nema smisla da provjerava rad mjesnih odbora kad oni ne postoje.
Nakon što su iz nezavisne liste Dubrovačko primorje podnijeli zahtjev Ministarstvu pravosuđa i uprave za inspekcijskim nadzorom općine, tvrdeći kako su mandati članovima vijeća mjesnih odbora istekli još 2015. pa samim time nisu legalni, reagirao je i načelnik općine Dubrovačko primorje Nikola Knežić. Mjesne odbore, izbore za mjesne odbore raspisiva općinsko vijeće. Statut u kojemu se definiraju mjesni odbori donosi vijeće. Prema tome, ja nisam nikad bio vijećnik da sam ja mogu raspisati mjesne odbore. I dok Knežić odgovornost za nepostojanje mjesnih odbora prebacuje općinskom vijeću, predsjednik općinskog vijeća Vlaho Mozara odgovara. I mi u biti nismo prozvali načelnika radi neraspisivanja izbora, već smo prozvali prošlo vijeće, a načelnika prozivamo jer je on trebao to nadzirati. Znači, sami zakon nalaže da načelnik nadgleda legalnost i cijelu zakonitost poslovanja mjesnih odbora i on je kao takav trebao dati i packu općinskom vijeću. Inače, općinsko vijeće Dubrovačkog primorja ranije je od općine tražilo provjeru radnji mjesnih odbora, provjeru bankovnih računa i propisno raspuštanje starih odbora, no Knežić poručuje. To ćemo provjeriti rad mjesnih odbora koji su istekli prije 5 godina. Kako ćemo provjeriti? Prije 5 godina. Znači, mjesni odbori ne postoje, trenutno ne postoje. Mozara dodaje kako su tražili da se istraže nepravilnosti rada mjesnih odbora u proteklih 7 godina, jer, kako tvrdi, Knežić je bio načelnik pa mora znati što se događa ili ne događa u općini. Jedino što načelnik ima je da kontrolira rad mjesnih odbora kad se uspostavi. I to ću ja raditi kao što sam radio i kad su bili uspostavljeni. Znači, prvo moramo prepraviti statut, konzultirati se sa stanovništvom, pripremiti sav materijal, vidjeti ima li novca u proračunu, naravno, da se izvrši taj, da se izvrše izbori, i ako je sve to u redu, raspisujemo izbore. Ali oni će definitivno biti provedeni do kraja godine. Inače, iz ministarstva su na upit nezavisne liste poručili kako ne mogu obaviti nadzor, no zatražili su očitovanje općinskog načelnika. Knežić tvrdi kako se na zahtjev ministarstva već očitao i tu je, kako kaže, sve jasno. Više od 40 studenata i profesora, od kojih je čak 20 studenata s Ukrajinsko-katoličkog sveučilišta, sudjeluje na ljetnoj školi u Dubrovniku na temu otpornosti i poslijeratnog oporavka. Želja organizatora, među kojima je Hrvatsko-katoličko sveučilište, je pružiti potporu studentima s Ukrajinsko-katoličkog sveučilišta i razgovarati o aktualnim temama koje se odnose na rat u Ukrajini i njegove posljedice u budućnosti. U sklopu suradnje Hrvatskog katoličkog sveučilišta i pojedinih evropskih sveučilišta, u Dubrovniku je ovaj tjedan započela dvotjedna ljetna škola pod nazivom Vježba otpornosti, priprema za oporavak. A nastala iz ideje pomoći prvenstveno našim kolegama i prijateljima na Ukrajinskom katoličkom sveučilištu u Lvovu, koji nažalost trpe ovu tešku agresiju, tešku nevolju i tešku traumu. Njih 20 pod vodstvom svojih profesora zajedno sa kolegama studentima iz Slovačke, Poljske, Gruzije i s našeg sveučilišta bit će ovdje 2 tjedna i razmatrat će, učiti i raditi kroz razne radionice ovim temama otpornosti i oporavka. Cilj ove ljetne škole je povezivanje studenata. Organizatori poručuju kako će škola potaknuti duh zajedništva i solidarnosti i stvoriti poticajno okruženje za razvijanje osobne dobrobiti. Ovakav događaj pozdravlja i dubrovački biskup. Veliki je značaj za našu biskupiju i za naše ljude, ali i za solidarnost i pomoć Ukrajini i studentima, kojih je najviše iz Ukrajine. Prvi tjedan ljetne škole bit će posvećen temi otpornosti, a drugi tjedan temi poslijeratnog oporavka. Mislim da je Dubrovnik pravo mjesto ne samo zbog ljepote Dubrovnika i kulture i potrebno im je malo nakon svih tih trauma da se i ovdje odmore, nego i zbog nedavne prošlosti, onoga što je Dubrovnik doživio za vrijeme Domovinskog rata i mnoštvo nevolja i trauma, ali kroz koje se Dubrovnik oporavlja kroz ove godine i vidimo da može biti primjer otpornosti i oporavka i za druge, pa i za naše kolege iz Ukrajine. Ključni ishod učenja ljetne škole bit će završni projekt. Tu će studenti prenijeti svoj interes za teme otpornosti i poslijeratnog oporavka u akcijski plan koji će primijeniti njihove vještine na proživljeno iskustvo ljudi i institucija pogođenih ratnim i nepovoljnim okolnostima.
Od vaterpola do košarke slijede sportske minute dnevnika. Poštovani gledatelji, dobar dan u sportskim minutama. Jug Adriatic Osiguranje osvajač je Kupa Hrvatske za uzrast mlađih juniora nakon što su u nedjeljom finalu završnog turnira koji se igrao na bazenu u Gružu pobijedili Zagrebačku mladost i to boljim izvođenjem peteraca. Splitski Jadran je dobitnik priznanja Fair Play, Matija Prižmić iz mladosti je najbolji vratar, a jugaš Marko Glavinić najbolji igrač završnog turnira. Osvrti igrača i trenera Juga donosimo sutra u dnevniku. A košarkašice Raguze U12 osvojile su drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske, čija se završnica održala u Zagrebu. Djevojčice Dubrovačke ekipe ostvarile su čak 6 pobjeda i samo jedan poraz, i to u finalu od Šibenika 46-31. Evo dojmova trenerice Almi Majstorović. S obzirom da smo bili upoznati sa rasporedom koji nas očekuje u Zagrebu, znali smo da su pred nama tri naporna dana i evo, djevojčice su zaista uspjele u ta tri dana uz odigranih 7 utakmica ostvariti 6 pobjeda, odnosno jedina utakmica koju su oni ostvarile poraz je ta u finalu. Borile su se do zadnje minute i ja im ovim putem čestitam i ponosna sam na njih. A u petorci, najbolje petorci turnira izabrana je naša Tajra Dragojević koja je 2011. godište, tako da ja vjerujem da ćemo mi iduće godine imati što pokazati na državnom prvenstvu uz naravno dobar rad s obzirom da je ove godine izlazno godište bilo 2010. I dalje ostajemo u košarci. Tradicionalni 15. Libertas košarkaški kamp ušao je u svoju posljednju fazu. Kroz 15 godina u kampu je sudjelovalo više od 3000 djece iz više od 20 zemalja iz cijelog svijeta. Kako je bilo polaznicima ove godine i što su naučili, pogledajte u prilogu. Na tradicionalnom Libertas kampu ove godine sudjeluje 180 djece, a kroz dosadašnjih 6 dana treninga vodili su ih poznati treneri uz kojih su bili igrači košarkaškog kluba Dubrovnik. Pa značno me po tome što je sigurno za djecu lijepo iskustvo i velika stvar. Se druže, treniraju, uče novim stvarima, da mi pomognemo u napredovanju iz dana u dan i sigurno je jako lijepo iskustvo za njih. Treninzi su u jutarnjim i satima i navečer, znači 2 treninga dnevno. Jedan izlet uključen koji je bio juče, znači druženje za njih na loput smo išli pola dana. Danas pa nadalje kreću natjecanja, šutiranje 5-5, što je jako zanimljivo za njih, siguran sam. I navečer, utorak i završi trening. Od svog osnutka do danas u kampu Libertas je treniralo nekoliko hrvatskih reprezentativaca, među kojima su bili Mario Hezonja, Ante Tomić, Roko Prikačin i mnogi drugi. Želja svih u stručnom vodstvu kampa je, kako nam ističu, da jednog dana upravo ova djeca budu poput navedenih igrača ili čak i bolja. Pred našim kamerama otkrili su što su sve naučili. Zabavno mi je. Puno se strči, dodava, poučne. Volim. Što si sve naučio? Naučio sam da kad gubiš da se možeš dići. Naučio sam bolje driblati loptu. Pa naučio sam bolje pucati, naučio sam par finti i lijevom rukom sam puno se poboljšao. A reci mi, obzirom evo kako trenirate tijekom ljeta, je li ti naporno? Pa malo jes, ujutro, a popodne nije baš. Utorak je rezerviran za posljednji dan Libertas kampa, a za istaknuti je kako također od sutra započinje kamp Hrvatskog košarkaškog saveza. Protekli vikend Mario Šurković i Mišel Brassard, plivači Juga, nastupili su na međunarodnom plivačkom mitingu Zlatni medvjed koji se održao u Zagrebu. Nastupilo je oko 50 klubova i 317 natjecatelja. Jugaši su ostvarili odlične rezultate, a uspješan vikend za Dubrovačku televiziju rezimirao je šef struke Dubrovačkog kluba.
Svaki od njih je nastupio u dvije pojedinačne discipline. Michel Brassard je bio zlatni u disciplini 100 delfin, isto tako i srebreni u disciplini 200 delfin, a Marija Šurković je bio srebreni u disciplini 100 slobodno i brončani u disciplini 50 slobodno. Što se tiče same kvalitete rezultata, mi smo jako zadovoljni, konkurencija je bila dosta jaka. Evo, obojica su plivali na razini osobnih rekorda i ostvarili visoke plasmane, kažem, u jakoj konkurenciji. Michel Brassard se nastavlja spremati, on ima za 4 tjedna prvenstvo Hrvatske koje će se održati u Zagrebu. A Mario Šurković putuje na Mediteranske igre. S ovim uspjehom plivača Juga zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Kako nas vrijeme očekuje u novom tjednu, pogledajte u detaljnoj vremenskoj prognozi. Pretežno sunčano i vrlo vruće. Kasno poslije podne i navečer u zapadnim predjelima mogući lokalni pljuskovi s grmljavinom mogu biti izraženiji. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, a na Jadranu većinom sjeverozapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura zraka od 18 do 21, u Gorju malo niža, a na Jadranu od 22 do 25 celzijevih stupnjeva. Maksimalna uglavnom između 32 i 36 celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra pretežno oblačno, danju sunčano. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 24 do najviših dnevnih 35 celzijevih stupnjeva. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. U moru je 25. Radu slične vremenske prilike. Tijekom jutra umjereno oblačno, danju sunčano i vruće. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 27 do najviših dnevnih 30 celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području danima pred nama nastavljaju prevladavati sunce i visoke temperature. Puhat će slab do umjeren južni i jugoistočni vjetar. Temperatura zraka kretat će se između 25 i 32 celzijeva stupnja. Zbog visokih dnevnih, ali i noćnih temperatura zraka koji neće omogućiti da se organizam ohladi i odmori, meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati umor, manjak energije i slabost. Srčanim bolesnicima savjetujemo izbjegavanje fizičkih napora. Uz laganu prehranu i dovoljno tekućine potrebna je zaštita od UV zračenja. Poštovani gledatelji, ostanite večeras uz naš program. Od 20.30 možete gledati emisiju o zdravlju Zdrav grad, zdravog duha Marte Vukadin. Ugodan vam nastavak dana uz program Dubrovačke televizije.